Ono kad ti cijeli video o kripto svijetu i kriptovalutama stane u manje od 60 sekundi. Ovo će biti upravo jedan takav kratki video. Tema će biti Grayscale. Bitcoin je tu gdje je. Bitcoin je imao nevjerojatnu godinu e, iza sebe i tako dalje. Međutim, Bitcoin je tu dospio bez obzira na prodaju od strane grayscale koji prodaje u prosjeku. Ne znam da li ste znali ovaj podatak, ali je nevjerojatan. Grayscale prodaje u prosjeku svaki dan bitcoina u protuvrijednosti od 300 milijuna dolara. Svaki dan. Međutim, ovaj izvor nije nepresušan. Grayscale je prodao već više od polovice Bitcoina koji posjeduje i čak da nastave prodavati na najjače. Ta njihova rasprodaja u jednom trenutku se mora zaustaviti iz za razloga što ga više neće biti Bitcoina za prodaju kod njih. Tako da, sve je dobro. U svakom slučaju, kliknite ovdje i baca vas odmah na naš portal www.cryptoteme.io Provjerite najnovije vijesti iz kriptovaluta, iz kriptosvijeta tamo.